Za sutra sa početkom u 9 sati u Velikoj sali policijske uprave Lukavac zakazana je 10. redovna sjednica općinskog vijeća Lukavac, na kojoj će vijećnici prema dostavljenom dnevnom redu razmatrati 5 tačaka. Svakako najzanimljivija rasprava i vijećnička diskusija očekuje se oko prve tačke, koja se odnosi na preispitivanje odluke o razrješenju i imenovanju mnogih upravnih odbora, lukavačkih javnih ustanova i preduzeća. To preispitivanje odluka općinskog vijeća je došlo na bazi zaključaka i donesenih odluka u sklopu tačke broj 10 prošle sjednice, odnosno 9. sjednice općinskog vijeća, odnosi se na odluku o razrješenju predstavnika i članova upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac, odluka o privremenom imenovanju upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac, odluke o privremenom imenovanju upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac i odluke o privremenom imenovanju upravnog odbora Centra za socijalni rad Lukavac. Pored preispitivanja ovih odluka, kao što ste rekli, ovdje će se naći još jedna tačka dnevnog reda, to je prijedlog i donošenje odluke o imenovanju povjerenika mjesne zajednice Bikođe, razmatranje prijedloga i donošenje programa utroška sredstava za poboljšanje uslova stanovanja povratka sa područja općine Lukavac. Pored navedenog, vijećnici će na sutrašnjoj sjednici razmatrati informaciju o realizaciji projekta rekonstrukcije i izgradnje individualnih stambenih jedinica na području općine Lukavac, koji se realizuje po projektu Rome Action 2014. godina. Odmah da kažem da sam ja vrlo zadovoljan što se tiče tog programa. Unazad 4 godine praktično rekonstruisano je napravljeno 30 stambenih jedinica, useljeno 30-ak vrlo ugroženih porodica i što je još najvažnije, da su ti objekti urađeni prema svim standardima i pravilima struke u pogledu kvadrature po članu porodice, u pogledu, ja bih rekao, oni elementarni ljudski potreba kao što je voda, struja, prilaz, kanalizacija itd. itd. Općinska organizacija SDP-a Lukavac vezano za sutrašnju sjednicu uputila je javni poziv svim članovima Komisije za statut i propise, predstavke i zaštitu prava i sloboda građana da u skladu sa članom 30 Poslovnika o radu općinskog vijeća izvrše svoju obavezu iz stava 1 i stava 7 ovog člana, a to je da razmatra nacrte prijedloga odluka, drugih propisa i općih akata koje donosi vijeće u pogledu njihove usklađenosti za davanje autentičnih tumačenja odluka, drugih propisa i općih akata vijeća, kao i da razmatra i utvrđuje prijedloge za davanje autentičnih tumačenja odluka, drugih propisa i općih akata vijeća. Naime, kako je navedeno u javnom pozivu, zbog nedostatka kvoruma sjednica pomenute komisije danas nije održana, te iz općinske organizacije SDP-a Lukavac pozivaju predsjednika ove komisije da poduzme aktivnosti kako bi se obezbijedio potreban kvorum za održavanje sjednice komisije za statut i propise prije održavanja 10. redovne sjednice općinskog vijeća Lukavac, a sve sa ciljem donošenja potrebnog stava o donešenim odlukama koje su stavljene van snage zbog zahtjeva načelnika općine Lukavac za preispitivanje istih. Iz općinske organizacije SDP-a Lukavac napominju da u skladu sa Poslovnikom o radu općinskog vijeća član 27 stav 1 i 2 predsjednik radnog tijela organizira rad radnog tijela, saziva sjednice i predsjedava istim. Želimo ovom prilikom da vas upozorimo da svjesno izbjegavanje ove dužnosti potpomažete sprovođenje nezakonitih radnji te da ćete sigurno snositi pravne posljedice, stoji u javnom pozivu općinske organizacije SDP-a Lukavac.